pa smo popili kavu i dobili. Iznenada nadođe sudbonosni čas kad zaprijeti najveća pogibao. Ona koja znači biti ili ne, smrt ili život. I u tom strašnom času cijeli narod se prene, jer ne može drugačije. Prene se i osovi i kaže, sad ili nikad. Dok jutro tiho klizi u susret novom danu, Milan Berton, Robert Zadro, Andrija Marić, Denis Mihalić. Onih dana kad smo bili otpisani od svih, znači nitko u svijetu niti je želio državu Hrvatsku, niti je brinuo o Hrvatima osim nas samih. Ovo je jedna od postaja križnog puta, slijed nakon obrane Vukovara, nakon međunarodnog priznanja, gdje su nacističke snage srpskog nacističkog režima Slobodana Miloševića prebacile ratna djelovanja na teritoriji BiH, u svakom slučaju težeći da unište bit postojanja hrvatskog naroda. Jer mi smo jedini narod koji je na ovim prostorima 90. bio razoružan, kojem je svijet okrenuo leđa i koji smo sami svojom borbom došli do svoje države. U ono vrijeme nismo mogli ni sanjati trenutke koje danas Hrvatska ima zapisana kao članica Europske unije, kao članica NATO saveza, kao međunarodno priznata država, da kao slobodni ljudi možemo ponosno hodati svijetom. Prije svega, ovo je jedan od koraka završetka kolektivnog sjećanja, jer ipak smo mi generacija koja treba biti ponosna na svoja djela, jer smo zaorali takvu brazdu koja se jednom viđa u povijesti bilo kog naroda, a to je samostalna, moderna i demokratska hrvatska država. Ja se zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske, našem resornom ministru Medvedu, ministru obrane, što su nam omogućili da ovaj kamen i ova imena ploču postavimo tamo gdje je mjesto, tamo gdje smo nastavili svoj put djelovanja do slobodne Hrvatske. Čast mi je što sam danas ovdje sa vama, što prije svega mogu skazati riječi zahvalnosti vama članovi obitelji što unatoč svim gubicima u sve ove godine ostali ste ustrajni u traženju i prenošenju istine za svakog hrvatskog branitelja, za svaki događaj i svojim nastojanjem, a budete prisutni u svim događajima tokom cijele godine, kažete jasno da je hrvatskim braniteljima koji su poginuli, stradali, nestali, upravo primarno mjesto u hrvatskom društvu. Dragi hrvatski branitelji, vama hvala što svakim danom prenosite istinu u Domovinskom ratu, što ste nam osigurali da živimo u slobodnoj, cjelovitoj hrvatskoj državi, što danas također prenosite istinu o svakom događaju iz Domovinskog rata i učite mlađe generacije na koji način je nastajala hrvatska država. Ja puno puta u svojim govorima kažem da imate svoje resorno ministarstvo, Ministarstvo hrvatskih branitelja, s kojim imate odličnu suradnju. Ali isto tako, kao ministar obrane, mogu reći da vi, hrvatski branitelji, svakodnevno iskazujete interes za kućom koju ste udarali temelje. Temelje hrvatskoj vojsci. Znate kako je ona nastala, znate kako je dolazilo se do svakog materijalnog resursa na kojem ste branili i obranili hrvatsku državu. Danas sa ovoga mjesta, iz doma Rakitje, gdje je odlazili pripadnici 204. brigade na operacije koje su prije svega bile interesu da se zaštiti hrvatski narod. Imamo 24 imena koji su podsjetnik na događaje na Kupresu, Bosanskoj Posavini,
i neka nam oni budu uvijek u sjećanju. Zajedno prenosimo istinu, učimo generacije, neka znaju na koji način treba i poštivati i Domovinski rat, i svakog hrvatskog branitelja, svaku žrtvu, a najveću žrtvu koju prenosite upravo, podnosite upravo vi, članovi obitelji. Neka im bude vječna slava. Hvala. Poštovani hrvatski branitelji, hrvatski ratni vojni invalidi, ratni zapovjednici 204. A brigade na čelu sa ratnim zapovjednikom Brankom Borkovićem Mladim Jastrebom. Poštovani ministre obrane, poštovani pripadnici hrvatske vojske, policije, časnici, dočasnici, poštovana gospodo generali. 31 godinu od smrtnog stradanja i viteških borbi danas ovdje u vojarni, otkrivanju ploče sa imenima naših junaka. Junaka koji su svoj junački poduhvat, svoju hrabru obranu započeli u Vukovaru, na drugim bojištima u Republici Hrvatskoj. Svoje živote položili su u obrani i opstojnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, na Kupresu i u Bosanskoj Posavini. Roditelji, rodbino naših poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, obratimo se sada našim molitvama Bogu. Zahvaljujemo ti, gospodine Bože, za svu našu braću i sestre koji nam bijahu bliski i dragi, a koji nas u obrani domovine napustiše. S poštovanjem se danas spominjemo hrvatskih branitelja, smrtno stradalih pripadnika 204. Vukovarske brigade Hrvatske vojske. Ne daj da se izgubi išta od njihovih napora i od napora svih naših branitelja. Ono što su živjeli i činili, neka doprinese dobrobiti naše domovine i cijeloga svijeta. Njima na čast danas škropimo ovu spomen ploču. Daj da ljudi što će za njima doći cijene sve što njima bijaše sveto, da u svemu učem su bili veliki i dalje nama zbore. I sada kad su prešli u pokoj. Vijenac ispod spomen ploče postavit će Katica Zadro, majka poginulog Roberta Zadre.